Poštovani gledatelji, dobar vam dan i svako vam dobro u novoj 2016. godini. Unatoč niskim temperaturama, građani su već tradicionalno u velikom broju staru godinu ispratili na Korzu. Građane su zabavljala dva benda El Constido i Republika uz predgrupu Suvi de Juan. A tradicionalni novogodišnji vatromet ni ove godine nije izostao. Barem samo na jednu večer zaboravljene su sve neprilike koje su nas zadesile u 2015. S velikim entuzijazmom i nadom u bolje sutra veselo smo ušli u novu 2016. godinu. U ime Brodsko-posavske županije svi vam želim sretnu, uspješnu 2016. Puno sreće, zdravlje, nek vas čuva dragi Bog. Živjeli! Ponovo očekujem da bude bolje. Zdravlje, ništa drugo, samo zdravlje. Više posla za mlade i za djecu da ostanu, da ne idu van. Zezamo se malo, plešemo, hvala Bogu. A dobre vijesti za većinu građana stižu na samom početku godine. Naime, uvođenjem posebnog obrasca u porezni sustav stvorena je osnova za izradu automatskog izračuna godišnjeg poreza na dohodak i prireza porezu na dohodak. Novi postupak neće se primjenjivati ako porezni obveznik ostvari dohodak od samostalne djelatnosti i djelatnosti po osnovi kojih se dohodak utvrđuje i oporezuje kao takav na temelju poslovnih knjiga. Ono što većinu ipak najviše zanima je kada mogu očekivati povrat poreza u 2016. godini ukoliko na to imaju pravo. Ukoliko je utvrđena razlika poreza na dohodak i prireza porezu na dohodak za povrat, u tom slučaju se može očekivati uglavnom da će porezna uprava izvršiti povrate na račune najkasnije do sredine kolovoza 2016. godine. Znači, malo će se opteretiti državni proračun, ali evo, očekivan je rok da će svima koji su ostvarili povrat isplate biti napravljene, znači, u tom periodu. Velečasni Mato Lešić ostavio je neizbrisiv trag u vjerskom životu Brođana. Nekadašnji župnik Župe Gospe Brze pomoći bio je i dekan Slavonsko-brodskog dekanata. Danas je u mirovini, no i dalje vrijedno radi. Organizatori 51. brodskog kola stoga su odlučili izdati knjigu njegovih zapisa pod nazivom Bakina otajstva. Prigodnim božićnim pjesmama započela je promocija knjige velečasnog Mate Lešića u Radničkom domu. Zapjevali su mu članovi folklornog ansambla Broda, društva koje je velečasni Lešić za svog boravka u Slavonskom Brodu pratio i podržavao, kao i Brodsko kolo. Stoga je upravo u sklopu biblioteke Brodsko kolo kao deveta po redu izdana knjiga Bakina otajstva. Ja sam govorio u svojim pričama i o negativnosti hrvatskog posavskog čovjeka, o manama običnog muškarca ili još običnije žene. Volio sam govoriti kako čovjek hoda svojom avlijom, o čemu misli, gdje su mu misli zapravo. Vraća se i on uvijek u svoju mladost, kako ju je proveo. Čime se zabavio, di se zabunio. Moji likovi pripadaju ljudima što su uvijek govorili, negdje sam nešto naopako počeo. Prema običaju je tenis klub Brod na kraju 2015. godine upriličio novogodišnje druženje svih članova kluba. Govorilo se o sezoni koja je ove godine zbog lijepog i toplog vremena bila jako duga, dok su nagrađene najbolje ekipe u sve tri županijske lige. Također se klub s prigodnim zahvalnicama prisjetio svih onih koji su nesebično na bilo koji način tijekom godine pomagali radu kluba. Tenis klub Brod već se godinama natječe u trećoj ligi Istok, u kojoj je 2015. godini osvojio drugo mjesto, što je za jedno mjesto slabija pozicija od one koja je osvojena godinu prije. Također, naslov prvaka u prošloj godini nisu uspjeli obraniti niti veterani koji su na kraju završili na šestom mjestu. Ženska ekipa tenis kluba Brod je u Ligi Slavonije i Baranje osvojila vrlo solidno treće mjesto. Postigli smo ono što smo planirali, imali smo neki dosta, rekao bih, skroman plan ove godine, ali ipak smo puno toga riješili, prije svega zahvaljujući gradu i gradskoj upravi i gradonačelniku produžili smo upravljanje objektom na sljedećih 5 godina. Prije 15 dana smo aplicirali za dvoranu, isto tako tenis dvoranu, nadam se da će i to na pozitivan odjek kod grada izaći, tako da evo, završavamo mnoštvo turnira, mnoštvo događanja.
Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno vrijeme uz maglu i niske oblake. Puhat će umjeren sjeveroistočnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između minus 1 i 4 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.